Kada je dan posvećen svetom Antunu i Bogu zahvaljujemo za ovaj divan primjer uzora koji nam je Gospodin ostavio u životu svetog Antuna danas, počima devetnica našoj nebeskoj majici Mariji, bezgrešno začeće, blažene divice Marije, jedan od najvećih svetkovina naše nebeske majke Marije. Svi ovi sveci koji osobito danas Franjevački red slave, slavimo sve svete Franjevačkog reda, upravo danas. I naše srce treba biti usmjereno prema gore. A što to znači? Da molimo zagovor naše nebeske majke Marije, jer oni su se čvrsto držali blažene divice Marije, zato što je Gospa najkraći, najbrži, najsavršeni put do spasitelja, do njezina sina Isusa. I zato mi želimo danas posebno staviti ne samo sebe, svoje obitelji, ovaj grad, nego cijelu domovinu, našu crkvu i cijeli svijet pod zaštitu naše nebeske majke Marije. A želimo moliti osobitu milost svih onih Franjevaca i Franjevike prvog, drugog, trećeg reda koji su prošli kroz ovu susnu dolinu i danas Gospodina gledaju lice u lice i danas žele pomoći nama da mi ostvarimo svoje poslanje, a to je biti svet i to je nemoguće bez Duha Božijega. I zato na početku svete mise odrecimo se Duha grijeha kako bi radosno slavili ova misna otajstva i rasli u volji Božijoj u našem posvećenju. Dok je Isus izlazio na put, dotrči netko, kleknu predanju pa ga upita: Učitelju dobri, što mi je činiti da baštinim život vječni? Isus mu reče: Što me zoveš dobri? Nitko nije dobar, doli Bog jedini. Zapovjedi znadeš: ne ubi, ne čini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno, ne otmi, poštuj oca svoga i majku. On mu odgovori: Učitelju, sve sam to očuvao od svoje mladosti. Isus ga na to pogleda, zavoli ga i rekne mu: Jedno ti nedostaje, idi što imaš prodaj i podaj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu. A onda dođi i idi za mnom. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Draga braće i sestre, hvala vam što ste se jutro sokupili na misu Zornica. Danas je blagdan Franjevača, svih svetih Franjevačkog reda i zaista imamo bogat stol Božje riječi. Prije svega, zborna, prekrasna molitva Bože riječni, crkvu svoju krasio si. Crkva je ukrašena raznovrstim darovima, raznovrstnim krepostima svetaca Franjevačkog reda. O tome danas crkva razmišlja i Bogu zahvaljuje. Zašto? Za one koje je Gospodin pozvao. Prije svega, sjetimo se svetog Franje, njegovog poziva, idi Franjo popravi crkvu, crkva se ruši. Danas, osobito, možemo reći, crkva je u krizi. Danas bi trebao Duh svetoga Franje, je bih rekao, baš u svijetu da zavlada, da se širi, da se crkva obnavlja, učvršćuje, posvećuje i da bude sakramenat Božje milosti u svijetu. Vi ste svjetlo i sol, kaže Isus. I zato Franjo čuje njegov glas, kreće za Isusom, cijelim svojim bićem se darovao Gospodina. Ali onda ljudi koji su vidjeli kako Franjo živi, bili su privučeni čime? Danas u evanđelju čovjek dolazi Isusu, mladić je, i on baca se na koljena pred Isusa i kaže: Učitelju dobri. A Isus, svi mi znamo da je on dobar, ali Isus ne kaže za sebe da je dobar. Isus govori Ocu nebeskom, on je dobar, njegova dobrota. I zato pogledajte, zašto me zoveš dobrim, otac je dobar, ali čovjek pita Isusa najvažniju stvar.
Što ga pita? Kako doći u nebo? Kako se spasiti? To je za nas najvažnije. Ponavljam, najvažnije je spasenje duše. Najvažnije je da dođem u nebo. Najvažnije je da ne promašim cilj. Najveći dar koji imam, to je dar života. Prema tome, prvi dar Boga Svetoga je mudrost. Duše sveti, pomozi mi, pomozi nam da živim sveto. Pomozi nam da ostvarim volju Božja. Zato danas Isus govori mladiću o zapovjedima. I kad sam malo prolazio polju zapovjedima, čovječe, ima li jedna da nisam zgriješio? Ima li jedna zapovjed da nisam zabrljao, pogriješio? I zato Isus njemu kaže ovdje, ti zapovjedi znaš, a mladić. Onako radosno, gospodine, pa to sam ja izvršavao, ja sam to sve sačuvao, blago vama, blago nama, ako nitko od nas nije pogriješio ni u jednoj zapovjedi, vršio je zapovjedi, danas ovdje kaže Isus ga pogleda, zavoli ga i kaže mu nešto, kaže mu jednu rečenicu, jedno tebi nedostaje. Koliko meni toga nedostaje, koliko vama toga nedostaje, na čemu? Na putu kreposti, na kupu, na putu svetosti. Što nam u stvari treba? Pa treba nam upravo to da radimo na svom posvećenju. Da molimo gospodina za milost, gospodine, sve što je u meni kvarno, nesavršeno, molim grešno, svjetovno, molim te za milost kroz ovo sveto vrijeme do šašća, molim te za vrijeme ove devetnice naše nebeskoj majci Mariji, pomozi mi da raste u put, na putu svetosti. I zato pogledaj, Isus kaže da nas njemu jednu ti nedostaje, idi prodaj sve što imaš, a onda idi za mnom, onda pođi za mnom. Drugi dio evanđelja, nema ga danas ovdje, nažalost. Mladić je otišao tuže, otišao žalostan. Ali ono što je važno, ono što je franjevačka duhovnost, to je ići za Isusom, slijediti njegove stope, živjeti evanđelje. To govori naše pravilo. To pravilo svetoga Franje kojemu je Duh Sveti nadahnuo. I zato to je naraštaj koji traži lice Božije. To je naraštaj, danas ovdje kaže, tko će uzići na goru gospodnju? Tko će stajati na svetom mjestu njegovo? Onaj koji ima ruke oprane, očišćene, a s druge strane srce mu je čisto, preobraženo Božjom milošću, u tom srcu Duh Sveti stanuje i on se ne da ispraznosti, svjetovnim stvarima i tako dalje, živi grešno. I zato knjiga Sirahova danas govori o tim ljudima, kakvi su. Kaže, oni su bili po Bogu, ugađali su Bogu, oni su bili pobožni, njihovo ime živi za sva pokoljenja. Ma svetoga Antu znaju svi, svetoga Franju znaju svi, cijeli svijet ga zna. Njihova imena žive, zašto? Zato što je djelo njihovo životu djelo Božije. Oni su bili otvoreni Duhu Božijemu. I konstitucija o crkvi, drugog Vatikanskog koncila broj 10 govori, svi su ljudi pozvani na svetost, svi smo pozvani, a svetosti nema bez otvorenosti suradnje s Duhom Svetim, klanjanja Ocu Nebeskomu i vršenju njegove svete volje. Da bi mi to mogli, da bi mi to mogli, molite onom koja je bila otvorena Duhu Svetom, malo prije smo to pjevali, začela je po Duhu Svetome. Molimo Gospu koja je savršena suradnica s Duhom Svetim da pomogne nama, da s Duhom Svetim surađujemo, molimo zagovor svih sveti Franjevačkog reda, oni su preobraženi Božom ljubavom, u njima nema zaviste, nego zašto, oni se raduju da mi dođemo tamo gdje su oni danas, a Boga gledaju licem u lice. Na tom putu neka nas strijepi milosti dar koji nam danas dolazi iz Isusova srca po sakramentu svete mise, to je Božja ljubav, kako piše u poslanici Rimljanima da je razlivena u srcima našim. Omilje Božje ljubav vam želim. Amen.